Dobar dan, poštovani gledatelji, započinje posljednji ovotjedni dnevnik. Evo što donosimo. Prvim Paulina Festom u Osječkoj industrijskoj četvrti obilježili 100. godinu od izgradnje dvorca Mačka Mama i 165. obljetnicu rođenja braunice Pauline Herman. Bili smo i na 31. Osijek Street Race-u. Pred prepunim tribinama na 402 metra nastupio rekordan broj vozača. U novom tjednom pregledu Drago Hedl o proslavi Dana državnosti, prosječnoj plaći i curenju osobnih podataka. Raznovrsnim programom ispred dvorca Mačka Mama obilježena je okrugla 100. obljetnica izgradnje tog simbola Osječke industrijske četvrti. Ujedno i 165. obljetnica rođenja barunice Pauline Herman, poznate Mačka Mame. I naša ekipa posjetila je prvi Paulina Fest. Velika humanitarka, ljubiteljica mačaka i jedna od najpoznatijih osjećanki prve polovice 20. stoljeća. Barunica Paulina Herman rođena je prije točno 165 godina, a prije točno 100. godina ostavila nam je najpoznatiji simbol industrijske četvrti. Dvorac koji je umalo završio u suvlasništvu Anice Perković. Moj tata je brinuo o Paulininim kćerima koje su nakon rata bile u logoru, znate, jer su imale njemačko prezime, jel? Pa su ih optužili da su bili, ne znam, u kulturbundu članovi, međutim nisu, jel? Moj tata je to dokazao, znači nakon velikih stvarno peripetija, on je dokazao da su oni bili nevini, međutim oni su bili u logoru u Josipovcu. Gdje su redovno stizali paketi koji su kćerima barunice Herman možda i spali. Život. Iz zahvale prema njemu što je bio toliko drag i što je bio skrbnik, one su dale očitovanje, dakle potpisano očitovanje u Zagrebu 1960. godine, da one polovinu svoga imetka njemu poklanjaju. No zakonom koji je u međuvremenu stupio na snagu, na povrat imovine pravo su imali samo krvni srodnici, pa je dvorac Mačka Mama ostao u vlasništvu države, sve do nedavno. Vidimo da je on u relativno derutnom stanju, pa evo jedna lijepa vijest je ono što smo već najavljivali, da je taj objekt prešao iz vlasništva Državnih nekretnina u vlasništvo grada Osijeka i evo u skorije vrijeme željeli bismo ga i sigurno ćemo ga energetski i obnoviti i dati mu pravu onu namjenu. 100. godišnjicu izgradnje dvorca Mačka Mama te 165. rođendan barunice Pauline Herman u industrijskoj su četvrti obilježili prvim Paulina Festom. Sretan rođendan, sretan ti rođendan. Hvala što ste nam prije 100 godina evo podarili ovaj dvorac. Neće biti neka torta možda. Da. Ovdje smo danas pripremili koncert Igora Delača, brojne aktivnosti za djecu, napuhanac za djecu, vrtuljak, face painting, imat ćemo podjelu slavljeničke torte i naravno djeca će na štandovima izložiti sve svoje artikle koje izrađuju tijekom godina. Čime je industrijska četvrt živnula na jedan dan, no još veće stvari događaju se u pozadini i zalog su puno življe budućnosti. Najavljuju da će evo industrijska četvrt biti pa jedno malo središte grada Osijeka u kojem će biti uistinu od svakoga. Od središta evo vrtića do novog staračkog doma. Imamo IT centar, evo u najavi je klinički bolnički centar, dakle sigurno evo puno događanja bit će u narednim godinama u industrijskoj četvrti. Osijek je ovoga vikenda bio hrvatsko središte oktanskog sporta. U organizaciji Autokluba Slavonija na prostoru zračne luke Čepin organiziran je 31. po redu Osijek Street Race. Najveći do sada po broju sudionika koji su došli sa svih strana Lijepe naše, ali i susjednih zemalja. Prepune tribine, sunce koje neumoljivo prži i miris oktana u zraku. I posljednje pripreme prije izlaska na start. To je Fiat Tipo, znači to je 4 pogona, 2.0 turbo motor. U biti to je lanča Delta, Dedra, Integrale, sve složeno u tipa.
To je auto po trofejima, pa ili najtrofejnije među prva tri, sigurno najtrofejnije u povijesti Street Race-a što se tiče osvojenih pehara. Najbolje vrijeme 10.3 od Peljo. Vjerojatno danas 11, jer ga tek uštelavamo novije setup. A što te kreći za ovo čudo? Novi vlasnici imaju ga tek tjedan dana. Došao iz Amerike prošli petak na večer, tak složeni, praktički danas tu isprobavamo kako auto kreće. O, što je to? Pontiac, znači auto je bio složeni u Americi za utrke ubrzanje, za drag race i tata. Auto je, to je 5700 kubika, 750 konja. Ostavljam da ste ga već isprobali, morali ste. Pa jesmo, ovoga, imamo još poštelavanja, tu dosta učimo puno toga, kako gume to dobro zagrijati, kako poštelati ovijes, kako krenuti na vrijeme i tako. Maksimalna brzina za sad? A mislim da je bilo, nisam ni gledao, oko 215-220. Naravno, na 402 metra, što je već standardna duljina staze na Street Race-u, koji je u Osijeku u organizaciji Autokluba Slavonija doživio svoje 31. izdanje. Najveći Street Race, doslovno, no, došli smo do maksimalnih kapaciteta same piste, zračne luke. Ove godine, ono, 230 auta, potpuna popunjenost. Evo, kao što vidite iza mene, ono, 28 motora. Znači, to je onak, do sada, ono, prvenstvo Hrvatske najviše. Što se tiče auta, dvije, recimo, da ih dijelimo na pro klase i Street Race. Sami Street Race se vozi, ono, najbrži, ono, open, neki ispod 10 sekundi, do najsporijih, to su 14 sekundi. Pro klase vozimo po pogonima, znači, ono, dizel, prednji, zadnji, pogona sva četiri. Jurilice na dva kotača stazom su prolazile i ispod 10 sekundi, a ni automobili nisu puno zaostajali. Dovoljan mamac za tisuće posjetitelja, a među onima koji prate Street Race od prvoga izdanja, prije 16 godina, je i aktualni osječki dogradonačelnik. Puno ljudi iz šire regije, mogu tako slobodno reći, se slije ovdje u Osijek, evo, uživa u ovom adrenalinskom oktanskom sportu. Ja osobno, evo, mislim da sam čak, naravno, neslužbeno bio i na prvom Street Race-u koji se održavao ovdje u Osijeku i od tada svake godine sam ovdje, evo, što službeno, a naravno i privatno, jer volim ovaj oktanski sport. I ja bih rekao da je ovo jedan od događaja koje grad Osijek čine gradom. Nakon Osijeka karavana seli u Split, gdje je Street Race na programu zadnjeg dana srpnja, a sve će završiti u Rijeci 4. rujna. Daj šapu naziv je već tradicionalnog izbora za najpsa u čak 6 kategorija, a kojeg organizira najveći osječki trgovački centar. Žiri je u svakoj od kategorija izabrao 3 prva mjesta, a kao i svaki put, izbor je imao humanitarni karakter. Naime, kotizacija je bila minimalno jedna konzerva, a sva prikupljena hrana donirana je Nemetinskom azilu za napuštene životinje. Veliki, srednji, mali, štenci, seniori, svi na jednome mjestu i svaki sa svojim adutima. Nekima je prvi put, neki već imaju iskustva u nogama, no uzbuđenje četveronožnih ljubimaca osjetilo se u zraku. Luna je labrador, star 5 mjeseci. 5 mjeseci, je li prvo ovako natjecanje biti? Je. Poprilično je uzbuđen. Da, jako uzbuđena. Kako je karakterom? Dobro, vesela, lajava, iako sad nekog tika čudno. Mislite da neće biti problema ovdje kad bude trebala prošetati? Vidjet ćemo, nismo sigurni. Njemački špic koji se zove Frčko. Da. Zašto je Frčko? Ne znam, to mi je palo prvo na pamet i to je to. Kakvog je Frčko karaktera? On je lud, nemiran i da. Hoće li uspjeti onda ovo danas odraditi? Nadam se, nisam sigurna. Koliko je star? 4 godina. Prva ovakva izložba, ili ste već bili? Prvi put. Odakle inače dolazite? Iz Njemačke. Ona je jako dobra, čini nam se. Je. Ne pridružuje se ovom lavežu? Ne. Ima iskustva sa ovakvim izložbama? Bili smo prošle godine. Inače, koliko je stara? 3 godine. Kakva je po karakteru? A dobra, ko mala beba. A sad je sva uzbuđena, sad ima puno ljudi, puno pasa, svi viču. Ha? Bravo. Očekujete da će dobro proći? Ma sve jedno, nam je dosmo tu da se malo podruži. Koliko može pojesti tih heksića? Previše. Imamo
6 kategorija, najsenior, najštene, najmali, najveliki, najsrednji, najsimpatičniji, uglavnom u svakoj kategoriji nagrade prvo, drugo, treće mjesto. Međutim, nitko ko se prijavi ne ode praznih ruku, za sve smo pripremili i sitne poklončiće od naših sponzora, svi će dobiti diplomu za sudjelovanje, medalju. Izbor za najpsa, Daj šapu, i ove godine imao humanitarni karakter. Mi ovo zapravo radimo u suradnji sa Osječkim azilom za napuštene životinje, tako da svi koji su se prijavili morali su platiti kotizaciju, a plaćanje je bilo u obliku donacije, konzerve ili vrećice hrane za Osječki azil. Uvijek nam dobro dođe, uvijek ih je 180 i repovi uvijek mašu, tako da ova humanitarna akcija je najbolja. Mislim, sve što je humanitarne svrhe našim kerovcima dođe dobro. Plastice, konzervice, hrana, bilo što. Žiri nije imao ni malo jednostavan zadatak izabrati po 3 najpsa u svakoj od 6 kategorija. Nemam psa, što me čini vrlo kompetentni, neću biti podložan svojim osobnim mišljenjima. Moji prijatelji imaju pse, ljubitelj sam životinja, potpomažem azil, volim azil, dakle sve ono što u prirodu čini sjajno. Za kraj, jedan od pobjednika, i to u kategoriji najveliki pas. Trofej put Belišća nose Dominik i Chase. Već je sudjelovao u Belišću na reviji Dijete i pas i tam smo osvojili drugo mjesto, isto u kategoriji velikih pasa, i ovo mu je sada evo drugo. Koja je to pasmina i kakav je? To je pasmina američka akita. On je meni sve na svijetu, znači volim ga jako i najbolji smo si prijatelji. Psići u ophodnji, zato Chase, ili? Da. Rajderu, Dominiku i Chase-u, ali i svim drugim psićima, želimo još puno uspješnih akcija. Baš poput ove. Pred sam kraj dnevnika, 7:1, novi tjedni pregled, Drage Hedla. U tjednu iza nas proslavili smo Dan državnosti, obilježivši povijesni čin kada je konstituiran prvi demokratski višestranački sabor i potvrđena njegova povijesna uloga u očuvanju hrvatske državnosti. Tim povodom na središnjem događaju, svečanom koncertu u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, premijer Andrej Plenković rekao je kako je tim činom hrvatski narod ponovno postao punopravni politički subjekt koji samostalno odlučuje o svojoj sudbini. Naravno, na toj svečanosti okupio se cijeli politički vrh, važne osobe iz društvenog, vjerskog i kulturnog života, no, unatoč brojnim uzvanicima, vidjelo se da jedan visoki dužnosnik nedostaje. Na svečanosti u povodu Dana državnosti nije bilo predsjednika Republike. Kako iz njegovog ureda nije objašnjeno što je to predsjednika spriječilo da se pojavi na proslavi, moguće je zaključiti kako i on, kao velika većina Hrvata, odlučio s praznikom Dana državnosti spojiti vikend, pa je tako kao i ostali građani vikend pretvorio u mali 4-dnevni godišnji odmor. Žetva žitarica se približava i uskoro će na slavonskim poljima zabrojati kombajni i traktori kako bi se požnjalo žito. No po običaju slavonski seljaci, nezadovoljni su otkupnim cijenama koje se ove godine javljaju mediji, kreću do maksimalnih 190 eura po toni. Istodobno upozoravaju seljaci, krajem svibnja na pariškoj burzi cijena pšenice iznosila je 264,5 eura po toni. Poučeni ranijim iskustvom o neisplativosti proizvodnje pšenice, neki su poljoprivrednici na svojim površinama posadili bob, jer smatraju da će na toj poljoprivrednoj kulturi zaraditi više. Ove godine u Hrvatskoj je posađeno 30.000 hektara manje pšenice nego prošle godine, a na 10.000 hektara posađen je bob, što je, kažu iz seljačkih udruga, još prije samo nekoliko godina bilo nezamislivo. Pa se čini da su ratari našli novu formulu prosvjeda protiv niskih cijena pšenice. Umjesto da traktorima i kombajnima idu prosvjedovati po cestama, sada su odlučili reći popu pop, a bobu bob, tako da umjesto pšenice na svojim njivama sade bob. Nedavno je objavljeno kako je prosječna plaća u Hrvatskoj za ovogodišnji ožujak iznosila 1326 eura.
Mnogi građani čija su mjesečna primanja daleko ispod tog iznosa pitaju se kako je to moguće i tko nabija taj njima nedostižni prosjek. Odgovor smo dobili iz Državnog zavoda za statistiku koji kaže kako taj prosjek možemo zahvaliti glavnom gradu Zagrebu, gdje je u ožujku prosječna plaća iznosila 1570 eura, što nadmašuje nacionalni prosjek za čak 18,5%. A kako u Zagrebu radi gotovo četvrtina svih zaposlenih, oni zarađuju više od ostatka Hrvatske i tako podižu nacionalni prosjek. Jednostavno, da, jednostavnije ne može biti, no, malo to znači onima koji o takvim iznosima mogu samo sanjati. Osobito se to odnosi na građane u Virovitičko-podravskoj županiji, gdje zaposleni primaju prosječnu plaću od 1156 eura, što je 14,7% manje od nacionalnog prosjeka i čak 35% manje od prosječne plaće u Zagrebu. A kako svaki problem treba gledati s vedrije strane, građanima te županije ostaje mogućnost. Umjesto u Irsku, odite na rad u Zagreb. Da bi prosjek plaće u Zagrebu, koji je, rekli smo, u ožujku iznosio više od 1500 eura, mogao biti toliki da u ostatku Hrvatske izaziva vrtoglavicu, zaslužni su i oni koji omogućuju taj prosjek. A to su, naravno, oni koji zarađuju značajno više od prosjeka. Jedan od njih, objavljeno ovih dana, je predsjednik uprave nacionalnog avioprijevoznika Croatia Airlinesa. On je prošle godine mjesečno zarađivao oko 5270 eura i to u neto iznosu. A članovi nadzornog odbora, njih četvero, mjesečno su primali oko 4500 eura, ali u bruto iznosu. To su dakle zaslužni građani ove zemlje koji svojim visokim plaćama omogućuju da i prosjek bude veći, što naravno onima koji primaju manje od prosjeka čak i u Zagrebu ništa ne znači. Mogu se samo pitati zašto su plaće u Croatia Airlinesu toliko visoke. A odgovor je pomalo nalik onoj poslovice koja kaže tko visoko leti nisko pada, samo što u konkretnom slučaju ta poslovica glasi tko visoko leti ima i visoku plaću. Za sve one koji imaju viška eura stiže dobra vijest. Kreće novi krug upisa trezorskih zapisa. Minimalni ulog je 1000 eura, pa će oni koji taj iznos oroče na 3 mjeseca, točnije 91 dan, dobiti kamatu 3,75%, a oni koji će isti iznos oročiti na godinu dana dobit će kamatu od 3,65%. U praksi to izgleda ovako. Trezorski zapisi kupuju se uz popust, pa će oni koji odluče oročiti ih na 3 mjeseca morati uplatiti iznos od 990 eura i 74 centa da bi za 3 mjeseca dobili 1000 eura. Dakle, za 3 će mjeseca zaraditi iznos od 9 eura i 26 centi. Oni pak koji odluče oročiti zapise na godinu dana morat će uplatiti 964 eura i 88 centi da bi za godinu dana dobili 1000, pa će tako zaraditi 35 eura i 12 centi. A država se nada da će tako od građana prikupiti oko 650 milijuna eura, pa će bolje proći nego da se zadužuje na međunarodnom tržištu kapitala. I eto, tako čini se da je to čarobna formula u kojoj su na dobitku i države i njeni građani. Dakako, osim onih koji nemaju 1000 eura za kupnju trezorskih zapisa. U cijeloj Hrvatskoj prošlog se tjedna održavala Norijada, a školske klupe napustile oko 30.000 maturanata. Kao što i običaj, zadnji dan nastave obilježili su slavljem, pa je bilo veselo, ponegdje i malo više nego veselo. No tako je to uvijek. Velika je stvar matura, svojevrsna prekretnica u životu nakon koje valja izabrati pravi put. Pitali su maturante što će sada kada je srednja škola iza njih. Hoće li upisati fakultet, pokušati naći posao ili pak otići na rad u inozemstvo. Njihovi odgovori su očekivano različiti, no zabrinjava to što su mnogi odgovorili kako svoju budućnost ne vide u Hrvatskoj. Neki od njih napisali su i transparente tipa mi idemo odavde, stranci nek vam rade. A jedan utjecajni novinski portal proveo anketu među svojim čitateljima i pitao ih što preporučuju mladima. Najviše njih, 34%, zaokružilo je odgovor neka ostanu u Hrvatskoj. Ali čak 32% savjetuje mladima da odmah odu iz Hrvatske, dok im 23% preporuča da ovdje završe fakultet pa onda odu iz Hrvatske. Samo 11% anketiranih kaže im neka se okane studiranja i odmah počnu raditi. Jer, kao što čitam ovih dana, fakultetsku diplomu i onako mogu kupiti na benzinskim stanicama jedne susjedne države.
Sigurno vam već ide na živce kada u raznim prigodama od vas traže da potpišete izjavu kako pristajete da neke vaše osobne podatke mogu koristiti u određene svrhe. Jer kao osobni podaci građana, poput OIB-a, JMBG-a, datuma rođenja, adrese stanovanja, uključujući i podatke o registracijama automobila, ali i drugih podataka o vozilima i njihovim policama osiguranja, strogo su privatne naravi. Tako bi to trebalo biti, ali u praksi baš i nije. U tjednu iza nas dogodilo se najveće curenje osobnih podataka građana kada su u neovlaštene ruke došli podaci gotovo 1.200.000 građana vlasnika registriranih osobnih automobila. Na sve je odmah reagirao i ministar unutarnjih poslova i potpredsjednik vlade Davor Božinović, rekavši kako su u tijeku intenzivni izvidi i otklonio mogućnost da su podaci eventualno iscurili iz njegova ministarstva. Rečeno je i da otkrivanje osobnih podataka tako velikog broja građana nije rezultat hakerskih aktivnosti, već je vjerojatno podatke netko snimio na memory stick. A građani, sigurni smo, ne bi imali ništa protiv da te podatke netko iskoristi kako bi platio njihove račune za osiguranje vozila čiji su podaci ukradeni. Novi tjedan započet će promjenjivim i nestabilnim vremenom, mjestimice s kišom, pljuskovima i grmljavinom koji ponegdje mogu biti izraženiji i obilniji, a lokalno može biti i nevremena. Slab do umjeren vjetar južnih smjerova na kopnu uz pljuskove će okretati na sjeverne smjerove te malo pojačati i osvježiti. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 11 do 17, a najviše dnevne između 19 i 26 Celzijevih. Pratili ste Dnevnik. Ugodan ostatak vikenda.